Hvala lijepo. Da pobjedimo. Ne treba meni pobjeda ako je nema s kim podijeliti. Da pobjedimo zajedno, to ste mi sad. Hvala puno. Jer što će vam sreća ako je nemate s kim podijeliti? Pa nije moja pobjeda, samo radi moje pobjede. Ja, mi smo 4 puta zajedno pobjedili i vjerujte mi, pobjedit ćemo i 5. Znate zašto ćemo pobjediti? Jer volimo ovaj grad, volimo ljude i volimo da ne iza nas nešto ostane. A nešto smo i uzorali zemlje iza nas, ima duboke brazde, vjerujte. Izvolite, ali ostavite broj ovdje, doćemo osobno da vidimo o čemu se radi. Ostavite broj kod mogu prijatelje i kolege Horvata. Čim završimo.